Gabi, da ti ja još malo popričamo. Hoćemo. Pred svjedocima. Hoćemo. Mi smo inače dvije prijateljice koje jako rado provode vrijeme zajedno, kad god je to moguće, uz kavicu, razgovori, male sitne ženske tajne. I tako smo pred dosta godina isto bile čavrljale o nečem. Čini mi se da je Arsen to ovako prisluškivao. I neke stvari zabilježio koje ćete sada čuti u tekstu pjesme koja slijedi. Gabi. Sreća. Što je sreća? Jeste. Sreću ne treba... Na to pitanje zapravo... Smijem ti ja to odgovoriti? Ajde, probaj. Za mene je sreća što me naprijed tjera kuća i tišina, za me karijera. Za mene je sreća jedina i prava kuhinja i djeca, prije mi i slava. Za mene je sreća što se dugo pamti haljine i nakit, što će mi dijamanti. Postoji li nešto gdje se žene slože, samo ljubav može donijeti nju. Ja neću slavu, niti njen barljiv sjaj. Ja neću slavu, poznam taj čudan osjećaj. Za mene je sreća slučajno poznanstvo, pisma prijatelja za me je prostranstvo. Za mene je sreća kad se živi noću, prozori u cvijeću, ženska prava hoću. Postoji li nešto gdje se žene slože, samo ljubav može donijeti nju. Ja hoću slavu, njen početak i kraj. Ja se ne bojim, hoću nje strasni zagrljaj. Za mene je sreća slučajno poznanstvo, pisma prijatelja za me je prostranstvo. Za mene je sreća kad se živi noću, prozori u cvijeću, ženska prava hoću. Ne dosađuj, volim te, ne gnjam. Postoji li nešto gdje se žene slože, samo ljubav može donijeti nju. Samo ljubav može donijeti nju. Samo ljubav može donijeti. Gospođa Gabi Novak. Zapravo je tekst na neki način otkrio koliko smo si sve više slične, jel? Sve više kuhinje i djece, a sve manje ovakvih divnih susreta.